njegov vaš koalicijski partner, jer to znači da mislite da Domovinskom pokretu nije mjesto u Europskom parlamentu? Pa gledajte, te bezobrazne sve izjave vam izmislio Milanović. Najveći neradnik na hrvatskoj političkoj sceni, najveći kršitelj Ustava, čovjek koji je u potpunosti anihilirao kredibilitet institucije predsjednika i svoj vlastiti kredibilitet, a još gori su ovi njegovi jataci, a jataci su vam SDP. Dakle, ta teza o briselskim pisarima vam najbolje utjelovljuje realnost. Kad pitate ove takozvane dugogodišnje europarlamentarci iz SDP-a, bili su oni vratili u Hrvatsku? Bili možda vodili SDP? Jel su se odazvali? Zašto se smijete? Ne, kažem, jel se iko od tih ljudi prvo ikad vratio? Niko rekao, evo neću ja, evo ostavit ću tu plaću nekom drugom, doću tu raditi za manju plaću. Nikad. Kad su ih zvali da budu predsjednici SDP-a, joj, možda i ne bi ili bi, ali bi iz Brisla. Šta ćemo s tim? Dakle, to su vam banalne, stupidne teze jednog ogromnog dijela oporbe, predvođene uvijek ovim istim kršiteljem Ustava, koje ne samo da su netočne i mogu biti zabavne samo nekome ko baš ništa ne zna. Ili jako mrzi, a takvih ima dosta. Kad ste me već pitali zašto se smijem, smijem se zato što mi opet niste odgovorili na pitanje. Ja sam vas pitao vezano uz vaše koalicijske partnere koji su vas tako nazivali. Ne znam što su oni govorili. Svašta, svako je svašta govorio. Konkretno vas, pa dobro, onda valjda niko od njih ne želi ići gore to biti.